Kroz povijest razvoj nogometa povezan je s izgradnjom igrališta. U početku se nogomet u Zagrebu igrao na svakom malom i slobodnom prostoru, a početkom 20. stoljeća, s pojavom prvih klubova, seli se na veće livade i pašnjake. Tada počinje potraga za prostorima koji bi se uredili samo za nogomet. Tako u jesen 1911. počinju radovi na Maksimirskim livadama i kukuruzištima na Sveticama, koje je Hašk dobio u zakup od Zagrebačke nadbiskupije. Već 5. svibnja 1912. ondje je otvoreno prvo igralište u Zagrebu s tribinama. Na njemu je u početku utakmice igrao i Građanski, koji ubrzo nakon Prvog svjetskog rata postaje najjači zagrebački klub, te 1924. gradi vlastito igralište uz Koturašku cestu. Na Maksimirskom igralištu Hašk je igrao sve do 1945. kada komunističke vlasti ukidaju klub, te plijene njegovu imovinu, uključujući i igralište. Kako novoosnovani nogometni klub Dinamo nije imao vlastito igralište, na Maksimiru se 1948. gradi novo. No mala tribina na zapadu i nasipi oko igrališta nisu bili dostatni, pa 1952. prema projektu Vladimira Turine počinje gradnja stadiona, koja se odvijala u više etapa. Tek nakon 17 godina sve su tribine dovršene, no stadion za 60.000 ljudi svojim izgledom nije bio dostojan tradicije i ugleda kluba, koji je godinu prije osvojio kup velesajamskih gradova. Maksimir sve do danas prate brojne rekonstrukcije u koje je uložen golem novac. No zbog nedostatka cjelovitog i dugoročnog rješenja, Zagreb i Hrvatska nastavljaju kaskati za standardom kakav je u Europi prisutan već godinama. Ipak teško je pronaći stadion poput Maksimira. Ne toliko zbog vizure, koliko zbog njegove isprepletenosti i zburnom povijesti tijekom koje su stanovnici Zagreba i Hrvatske imali priliku svjedočiti majstorijama nogometnih velikana poput Pela i Maradone, ali i hrabrom i ponosnom trku Dinamova Sjevera prema hrvatskoj slobodi i samostalnosti 13. svibnja 1990. We'll be right back.
godine pokrenuta zamisao za izgradnjom stadiona u Zagrebu, lokacija današnjeg Maksimirskog stadiona bila je u dubokoj periferiji i zato je bila idealna za velike sportske događaje. Predviđeno je da primi čak 6000 gledatelja koji su mogli uživati u nogometnim utakmicama Haška, ali i atletskim priredbama. Ideja je počela već negdje 1911. godine, kada je kolega, prijatelj, školski drug od nadbiskupa dr. Antona Bauera, Hinko Wirth, jedno od najvećih imena hrvatskog i zagrebačkog športa, dao njemu zakup, zapravo za jednu krunu, to je bila jedna fiktivna nagodba, da se tu napravi športsko igralište, odnosno nogometno igralište. Igralište osmislio dr. Branko Domac, a nacrte za drvene tribine izradio Emil Erfurt. Na svečanom otvaranju odigrana je prva utakmica tadašnjeg Haška. Dinamo je pak svoju prvu utakmicu na ovome stadionu odigrao 1948. godine. 1948. je prva utakmica odigrana 19. rujna 1948. godine između Dinama i Partizana. To je bila prva prvenstvena utakmica jer je Dinamo svoje prvenstvene utakmice igrao na igralištu Konkordije, današnje igralište Zagreba, i na starom Purgerovom igralištu na kojem se danas nalaze zgrade Elektre i drugih tvornica i poduzeća, ustanova. Ali tamo je bilo jedan fini nogometni teren koji se zvao igralište Građanskog. Dinamo kad je osvojio svoje prvo prvenstvo 1948. godine, onda je te utakmice igrao cijelo vrijeme na Konkordinom, odnosno na igralištu Zagreba u Krenčevićevoj ulici i na svom starom Purgerskom igralištu. 1948. kao što sam rekao, prva utakmica bila ovdje u jeseni, u novom prvenstvu sezone 1948. i 1949. Dinamo je bio prvak te 1948. godine i zanimljivo je, Dinamo je pobjedio sa 2-1, a sva tri zgoditka postigli su Purgeri. Za buduće nadogradnje stadiona gospodin Kramer kaže kako nikada nije bilo nekog kompletno dobrog rješenja. Gradilo se kako se imalo novca. Tu je bila recimo na drvena tribina, počasna tribina, gdje je i drug Tito jedanput bio na mitingu i bio to sled i postoje slike. Mi to imamo u našoj dokumentaciji. Onda se zaokružila, bila je jedna potkova. Onda do 50. godina bila ta potkova sa jako dobrim istočnim stanjem. 60. godina dolazi do noćne rasvjete, dolazi do izgradnje zapadne tribine sa krovom. Znači, već jedan komoditet, nešto bilo ipak napravljeno po nekakvim europskim načelima. Godine 1952. podignuta je sjeverna tribina. Time se broj gledatelja povećao na 48.000. A kada je dograđena istočna, te natkrivena zapadna tribina, broj sjedećih mjesta je 60.000. U ovim fazama nadogradnje sudjelovalo je nekoliko arhitekata. Često puta sam znao reći da se možda Turina, najglavni arhitekt i tvorac one fantastične konstrukcije zapadne tribine, gdje imate onu perspektivu, ovi nosači, to je bilo u svjetskim programima, u svjetskim leksikonima arhitektonskim, kao dokaz jednog velikog dostignuća. Međutim, Turina je svoje veliko djelo napravio, njega moramo cijeniti, spominjati, ali je tu i Franjo Neihardt, pa gospodin Erlich, Tušek. Dakle, to je jedna plejada bila izvanrednih arhitekata koji su, recimo, Tušek je bio jako zaslužen za ovaj južni dio stadiona. Svaki od njih ima velikih zasluga. Pred Univerzijadu 1987. ponovno se interveniralo na Maksimirskom stadionu, a 1998. godine sjeverna je tribina srušena. Izrađena je nova i moderna s kapacitetom od 10.965 mjesta. Poslije su uređene i lože, među njima i predsjednička. Stadion je sada gotovo potpuno ušminkan. Lijep je i kad je prazan. Naravno, na tribinama dominira ime kluba Dinama, a tu je i plava boja.